Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici u oči Božića, u Bujici na jedan jako dobar dan. Večeras je gost Bujice član predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, najsnažnije stranke u državi i međunarodni tajnik te stranke, gospodin doktor Miro Kovač. Gospodine Kovač, dobra večer, dobrodošli. Dobro večer, poštovanje. Vidim osmijeh na licu, imate razlog za to. Ugodan dan, lijep dan. Dobio sam mandatara, konačno, dan prije Badnjaka. Imamo neki način poklon za naše građane. Imamo sada šansu novu hrvatsku vladu sastaviti vrlo brzo i krenuti u promjene koje naši građani očekuju. Dobra najava za naš uvodni prilog. Zapravo vidjet ćemo kako je to danas bilo na Pantovčaku. Vidjet ćemo obraćanje naciji gospođe predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i gospodina mandatara nove hrvatske vlade, gospodina Tihomira Oreškovića. Uistinu ugodna pojava pored predsjednice za sve prave Hrvate. Poštovana gospođo predsjednice, slobodan sam vam i sada pred medijima predočili 78 potpisa izabranih zastupnika u Hrvatskom saboru čije je povjerenje uživam. Hvala vam lijepa, gospodine Orešković. Drage Hrvatice i Hrvati, drage sugrađanke i sugrađani, dovršila sam peti i posljednji krug konzultacija za povjerenje mandata osobi koja uživa povjerenje većine svih zastupnika izabranih u novi saziv Hrvatskog sabora. Na samom kraju ovoga procesa gospodin Tihomir Orešković uvjerio me kako uživa povjerenje 78 zastupnika Hrvatskog sabora, što je i dokazao potpisima njih 78 koje mi je upravo javno i pred vama predao. Stoga mu, sukladno svojim ustavnim ovlastima, ovom prigodom povjeravam mandat za sastav nove 13. po redu Vlade Republike Hrvatske. Isto tako, konstituirajuću sjednicu Hrvatskog sabora sazivam za ponedjeljak 28. prosinca u 12 sati. Hvala vam lijepa, gospodine Orešković, izvolite. Sve vas srdečno pozdravljam. Zahvaljujem se Domoljubnoj koaliciji i MOST-u na ukazanom povjerenju. Zahvaljujem se predsjednici na dobivenom mandatu i uložit ću sve svoje znanje i trud da kvalitetnu vladu formiramo i da ćemo početi rješavati nagomilane probleme. Pozivam parlamentnu većinu, ali i opoziciju da me u tome podržaju. Znam da danas hrvatski mandatar nema 100 dana, a i to ne tražim. Ovdje smo mi svi da služimo hrvatskom građevinama i da jedin nam sil je da zajedno radimo tako da je sutra bolje nego danas. Hvala. To je to. Gospodine Kovač, nakon, neki kažu sapunice, a drugi kažu ozbiljne šahovske partije, Hrvatska je dobila mandatara. Oni koji su glasovali za promjene, a to je za pad vlade Zorana Milanovića, došli su na svoje. Napokon smo dobili mandatara. To je prekrasan dan za sve nas koji smo htjeli Hrvatsku promijeniti, koji smo to naglašavali u kampanji za Hrvatski sabor i napokon smo dobili osobu koja zaista može puno toga promijeniti, koja može promijeniti platformu
u Hrvatskoj. Imamo sada šansu, imamo osobu koja je provela uglavnom svoj radni vijek u inozemstvu ili u tvrtkama koje su vezane uglavnom za poslove u inozemstvu. Imamo šansu sa osobom koja razmišlja na jedan zapadnjački način u Hrvatskoj postići promjenu platforme na kojoj je Hrvatska utemeljena, da postanemo konkurentno društvo, društvo u kojoj se može uspjeti, društvo koje će omogućiti svim Hrvatima u Hrvatskoj, a i onima koji nisu tu, a koji možda u Hrvatskoj žele živjeti, da svoju kreativnost u Hrvatskoj žive. I jasno i svim onima koji nisu Hrvati, koji žele doći u Hrvatsku ili koji su u Hrvatskoj i koji žele u ovom društvu živjeti sretno i uspješno. Imamo veliku šansu. Neke druge zemlje koje su bile komunističke, poput Hrvatske, su već imale ljude u svojim vladama ili na čelu svojih država, koji su bili u inozemstvu, stasali, tamo na neki način i socijalizirani. Uzmimo primjer Estonije, tamo je, mislim, još uvijek aktualni predsjednik Estonije, Ilves, nisu došli iz Kanade. Imali ste ljude u poljskoj vladi koji su proveli puno vremena u Engleskoj. Imali ste slučajeve isto tako u Latviji, čini mi se. Znači, u Hrvatskoj imamo sada šansu zaista nešto promijeniti, spojiti se sa našim Hrvatima vani koji su uspješni, na novoj osnovi, na osnovi ne samo emocija, nego i razuma. Idemo u Hrvatskoj promijeniti, idemo onu energiju koju imamo svi mi u Hrvatskoj. Idemo tu energiju koristiti, idemo pokazati sebi, ali i svojim susjedima u Europskoj uniji, svojim partnerima i u NATO savezu, da znamo Hrvatsku promijeniti, da imamo tu pamet, imamo tu snagu, imamo tu svijest. Ne samo da pričamo onome što smo uspjeli napraviti prije 25 godina, prije 20 godina, to su velike stvari, idemo sada Hrvatsku preporoditi na gospodarskom planu. Eto, možda najbolji uvod i za poziv koji imamo. Evo, dragi gledateljice i poštovani gledatelji, na telefonskoj liniji u Zagrebu ekskluzivno imamo i predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Tomislava Karamarka. Gospodine Karamarko, dobar vam večer. Dobar večer, gospodine Bujanac, s vama i vašim cijenjenim gledateljima. Kažu, evo, kaže i doktor Kovač, kažu svi, jako dobar dan za Hrvatsku. Nakon pomalo odugovlačenja, nakon jedne teške političke igre koja se odigrala, Hrvatska je dobila mandatara nove vlade. Što to znači za vašu stranku, što to znači za vas osobno i na posljedku za građane Republike Hrvatske? Pa, dobro, počeo bih možda toga što znači za našu stranku. Definitivno, to je točka na i, rekao bih, i dobar završetak naše relativne pobjede. Dakle, mi smo krunili i potvrdili svoju pobjedu, koju su režimski mediji, a i pripadnici, rekao bih, suprotne političke opcije negirani i zapravo svoj poraz stalno i uporno pretvarali u svoju pobjedu. Dakle, to je doista bilo ispiranje mozga. Prema tome, s te strane smo jako, jako zadovoljni jer smo završili ciklus od 3,5 godine upravo i sa 5. pobjedom. Dakle, rekao bih, negdje sportskim žargonom 5-0 što se tiče naših učinaka u zadnje 3,5 godine. Unatoč svim osporavanjima, unatoč, dakle, medijskoj sotonizaciji, to se dogodilo voljom, rekao bih, naših članova, naših birača, glasača, simpatizera i, rekao bih, dobrim dijelom hrvatskoga naroda. Ovo danas doista je rečeno je dosta jednoj neučinkovitoj, jednoj nesposobnoj vladi, jednoj vladi nevoljkoj prema samoj Hrvatskoj, distancirano od same Hrvatske. Ljudi kojima je sve relativno, kojima je domovinski rat, građanski rat, kojima je Hrvatska slučajna država, koji mogu reći za branitelje da su, ne znam, neškolovani, siromašni, da su se zato išli boriti, braniti domovinu, koji kažu da šator u kojem su branitelji bili smrdi i tako dalje i tako dalje, da ne nabrajam taj žalostni niz raznih isreka, uvreda koje su pogađale sve nas. Dakle, to je ono ide, to je na onoj svjetonazorskoj razini.
Isto tako, dakle, pogubni su rezultati njihovog nerada. Morate biti svjesni da je preko 100.000 hrvatskih građana, hrvatskih ljudi iselilo zadnje 3,5 godine iz Hrvatske. Moramo biti svjesni da je ova vlada vođena nesposobnim čovjekom, Milanovićem, zadužila Hrvatsku za preko 100 milijardi kuna u 3,5 godine. Možete znati da se ugušilo ili ugasilo negdje oko 100.000 radnih mjesta za vrijeme njihove vlasti. I pogledajte na koji način i grčevito se bore za opstanak na vlasti. Zašto? Da imaju iti malo morala, ovaj poraz bi podnijeli, rekao bih, džentlmenski i pristojno, ali čak ni to nisu bili u stanju. Ali, evo ga, šta je tu je, mi ćemo nastojati sa novim mandatarom, koji je izvanredan čovjek, domoljub i stručnjak profesionalac, napraviti jednu dobru kompoziciju sa našim kolegama iz Mosta, napraviti jednu pravu vladu koja će početi uz prave reforme i mjere Hrvatsku izvlačiti iz ovog, rekao bih, gliba ekonomskih neprilika. Gospodine Karamarko, ono što je zanimljivo, pored uistinu impresivne biografije, impresivnog CV-a koji ima gospodin Orešković, danas su ga odmah lijevi mediji u Hrvatskoj dočekali na nož, bez imalo poštovanja, bez imalo respekta prema njegovoj sjajnoj karijeri. Oni su krenuli džonom, naravno u dosluhu sa Zoranom Milanovićem. Gospođa Pusić, koja na političkom tržištu vrijedi tek 1%, je odmah dovela u pitanje njegov legitimitet. Kako vi komentirate činjenicu da su čovjeka, nije još praktički ni izašao s Pantovčaka, a već su ga počeli na jedan brutalan način medijski diskreditirati? Očekivano, evo, ja sam praktički došao doma negdje oko 7 sati i uspio pogledati dosta vijesti dnevnika i tih raznih reportaža i izjava svih nas povodom ovih događanja. Doista, rekao bih, više nego nekorektno, da ne upotrijebim neku drugu riječ, dočekali su čovjeka koji je drugi ili treći čovjek jedne velike kompanije koja se zove Teva, koja je globalna kompanija, svjetska kompanija, koji je tamo jako cijenjen. Dočekali su ga zapravo na nož. Samo zato što se u startu vidi da je kudi kamo sposobniji od ovog čovjeka koji će upravo otići iz Banskih dvora. Rekao bih da su na taj način veći dijelovi medija zapravo iskazali i pokazali svoju neprofesionalnost. Dakle, bilo bi dobro da su novom mandataru danas poželjeli sreću, da su taj njegov impresivni CV ili životopis doista na pravi način prezentirali i vidjeli sve taj čovjek sve radio i koja ostvarenja i rezultate ima u svom poslu. Tražili su ti isti, sjećate se pri nekoliko mjeseci, da žele stručnu vladu, šta će političar i tako dalje. Naravno, evo, mi smo se dogodili s našim koalicijskim partnerima da idemo na nestranačkog premijera i zapravo odlučili smo se za ovog gospodina i sad pogledajte njihovu reakciju. Sad ne valja ni on, nema legitimitet, on nije političar, on nije izabran. Pa kakve to veze ima? Hrvatska je u teškoj gospodarskoj prilici, odnosno prilikama i neprilikama. I doveli smo jakog čovjeka iz svijeta, dakle, koji je Hrvat, koji je domoljub, dakle, dijaspora, daje svoj doprinos oporavku Hrvatske. Koliko tu poruka poslano i koliko tu ima simbola. I pogledajte na koji način reagiraju hrvatski mediji. Rekao bih sramotno, ne treba više komentirati, ali evo ga. To je tako kako je, nažalost. Što će biti sa Zoranom Milanovićem? Što, on govori, evo, njegova mladež najavljuje čak demonstracije protiv povratka HDZ-a na vlast. Vjerojatno će ih se okupiti na Iblerovom trgu 5-6. To će biti velike demonstracije. Ali kako komentirati činjenicu da se on zapravo ni danas još nije pomirio sa gubitkom vlasti? Pitanje je zašto je to tako. To je ono što ja već nekoliko tjedana ponavljam. Zašto je tako grčevito? U čemu je problem? I kad sam rekao, možda ćemo uskoro i znati zbog čega je to tako.
Dakle, njegov izričaj, njegov odnos prema institucijama ove države, od predsjednice Republike pa do ljudi koji su u suprotnim političkim taborima, je prema predbraniteljima, prema raznim strukturama i dijelovima društva je doista nekulturan, nesosan. On je došao na sam rub, rekao bih, jedne korektne političke komunikacije. Rekao bih da je čak ispod tog ruba. On je uveo neke nove kriterije, neke nove standarde koji nisu definitivno civilizirani. Ja? Šta će biti s njim? Ne bi me čudilo da oni pušaju organizirati nekakve kao organizacije. Naravno, vidjeli ste ove manevre oko Sabora i tako dalje, da pitanje je koliko je taj demokratski, rekao bih, impuls uopće imanentan takvoj jednoj strukturi. No, ja se nadam da će ipak znat kad je vrijeme da stanu. Izgubili su izbore koje uporno proglašavaju pobjedom i vrijeme je da odu, ne zato što mi želimo da oni odu jer mi njih nešto kao ne volimo ili imamo druge svjetonazore, nego zato što su u ove 4 godine upropastili Hrvatsku državu na materijalnom, duhovnom ili bilo kojem drugom planu. I na kraju, gospodine Karamarko, i po rejtingu i po reakcijama ljudi u velikom ste uzletu, to svi komentiraju, čak i oni koji su vas nekad ranije kritizirali ili vam možda nisu vjerovali u političkom smislu, sad su postali vaši politički fanovi. Uskoro je Božić, dobili smo mandatara. Kakva je vaša poruka kao šefa najjače stranke u državi pred ove božićne blagdane? Pa, moram priznati još jednom i biti jako iskren da sam sretan zbog svega ovog što smo napravili. Definitivno optimistam, vjerujem da ćemo nakon ovog Božića i sljedećeg novog godini krenuti sa dobrim rezultatima ili pripremama za te dobre rezultate. Govorim prije svega tu o gospodarstvu. Vjerujem da ćemo ući i početi živjeti jednu drugu Hrvatsku, onu Hrvatsku kako su htjeli naši branitelji, onu Hrvatsku kako su htjeli naši preci, ili vratimo se našim braniteljima i to onima koji su dali najveću žrtvu za Hrvatsku. Ulazimo u Hrvatsku koju više neće niko obezvrjeđivati, Domovinski rat ni doktora Tuđmana u konačnici. Ulazimo u Hrvatsku u kojoj se svi mi, hrvatski domoljubi, svi građani moramo dobro osjećati jednostavno. Ove 4 godine mislim da se rijetko ko dobro osjeća osim Zorana Milanovića i njegove tajne. A na kraju, ako mi dopustite, ja bih doista i vama i svim vašim gledateljima, svima koji vas u ovom momentu gledaju, poželio doista sretan Božić i novu godinu i idemo svi, rekao bih, sa jednom pozitivnom energijom i ljubavlju prema našoj domovini ostvariti ovo čemu god. Gospodine Karamarko, evo i vama od srca želimo sretan Božić i vašoj obitelji i vašoj stranci i kolegama u budućoj vladi. Hvala lijepa na javljanju. Gospodine Kovač, vrlo zanimljivo. Smičiklasova je negdje na pola puta između džamije i Iblerova trga, ali kad su izašli ovi iz mosta van, skrenuli su prema džamiji, prema desno. Pa ja mislim da je to jedina prirodna suradnja nakon ovih izbora. Zaista je već rekao gospodin predsjednik Karamarko da su građani u Hrvatskoj htjeli promjene i zajedno s mostom imamo preko 60% birača iza sebe i mi ovim savezom, ovom suradnjom imamo šansu te promjene provesti. Ovo što je rekao gospodin Tomislav Karamarko, sad vidite u čemu je stvar. Zašto je i HDZ i zašto je naša koalicija, zašto je gospodin Karamarko toliko sotoniziran? Upravo zbog toga što ove lijeve snage, ortodoksne snage, osjećaju ili misle da će se promijeniti platforma na kojoj je Hrvatska bazirana. Mi želimo jednu Hrvatsku bez kompleksa, jednu Hrvatsku koja nije komunistička, koja nije totalitarna, jednu modernu Hrvatsku gdje svi ljudi mogu reći svoje mišljenje bez ograda, poštivajući jasno demokratske standarde, poštivajući prava i manjina u Hrvatskoj, ali
društvo bez kompleksa, jedno slobodno društvo gdje se može slobodno govoriti i o hrvatskoj prošlosti. Dajte mi I sada imamo tu šansu i to vam je povezano sa reformama na planu gospodarstva. Oslobodimo se i pokušajmo onu snagu koju smo imali prije 25 godina kada smo osnivali HDZ, kada smo htjeli slobodu, demokraciju i neovisnost Hrvatske, kada smo se oslobađali od velikosrpske agresije, kada smo vraćali svoja područja hrvatskom vojskom, hrvatskom policijom, kada smo mirno reintegrirali hrvatsko Podunavlje, kada smo ulazili u Europsku uniju i NATO savez, pokušamo sada sve one snage u Hrvatskoj koje žele Hrvatsko dobro ujediniti i Hrvatsku zaista promijeniti da postanemo konkurentno društvo, društvo u kojem zaista možete biti uspješni, gdje možete zarađivati novce, gdje se možete lijepo osjećati, što je rekao gospodin Karamel, gdje se možete kao Hrvat lijepo osjećati na kraju krajeva. Usput rečeno, danas je dan kada je Hrvatska prije 24 godine priznata od Savezne Republike Njemačke, njemačka vlada prije 24 godine donijela odluku 23.12.1991. godine da će Hrvatska biti priznata s 15. siječnja 1992. godine. Mislim, to u Hrvatskoj niko ne spominje. Nema te svijesti, a ja vam garantiram da će te svijesti biti pod novom, s novom hrvatskom vladom koja će biti predvođena našom koalicijom i Mostom. I sa ovim novim mandatarom, gospodinom Oreškovićem, koji će biti predsjednik vlade. Znači, imat ćemo drugčiju svijest. I ove godine smo imali 25 godina od prvih slobodnih izbora u Hrvatskoj. To nitko u Hrvatskoj nije obilježio. Da, oni bi najrađe da nema izbora, ali, doktore Kovač, ova simbolika me baš zanima. Na današnji dan je priznata Hrvatska od strane Njemačke. Donesena odluka o priznanju koja stupila na snagu odluka. Zamislite sad te simbolike. I danas u Hrvatskoj pada vlada koja je pokvarila odnose sa Njemačkom zbog famoznog slučaja Lex Perković. Zapravo su nas osramotili na neki način. Taj famozni Lex Perković je pokazao kako funkcionira vlada Zorana Milanovića i sam gospodin Milanović. Znači, ne poštuje se pravna država, gaze se principi pravne države i oni to nastavio raditi cijeli svoj mandat. Ja sam imao čast biti kod vas u emisiji 12. siječnja ove godine, dan nakon pobjede gospođe Grabar-Kitarović na izborima za predsjednika Republike. Isto tako imao sam čast da je ona bila uključena u emisiju, kao što danas ima čast da je gospodin Karamarko uključen u ovu emisiju. Hvala lijepa, gospodin Karamarko. Taman smo ispočeli da smo sve namjestili. I moramo isto, gospodin Karamarko, zahvaliti na poklonu koju nam je dao sa kolegama iz naše koalicije i sa gospodinom Petrovom, da smo dobili lijepi božićni poklon, novog mandatara za novu hrvatsku budućnost. Kad je gospodin Milanović pokušavao osporiti izbornu pobjedu gospođe Grabar-Kitarović, sjećate se da je pokušao isto tako pred nekoliko tjedana konsultirati Hrvatski sabor na prepad, na trik. Onda je išao varati gospodina Petrova. Potpisao nekakav dokument u subotu koji kasnije nije htio poštivati. Dajte nam malo otkrite. Ja vas moram pitati, to bilo bi neprofesionalno novinarski. Što se zapravo dogodilo? Ljudi su skočili ili mislili su da je zapravo Petrov već otišao sa SDP-om i ja sam bio jedan od tih. I biskup Košić u krajnjoj liniji, mnogi, mi smo očekivali da će Petrov zapravo odreagirati ovako kako je na kraju i odreagirao. Ja ovim putem, ako je stvarno gospodin Petrov se našao možda i povrijeđenim zbog nekih priloga kod nas, meni nije teško, to je odlika ljudi koji nisu mali i sitni, ja mu se ispričavam. Evo. Ali vi recite, gospodine Kovač, što se to promijenilo? Uvjeren sam u to da je gospodin Petrov shvatio u razgovorima sa gospodinom Karamarkom, s kojim je izgradio jedan odnos povjerenja. Gospodin Karamarko se jako trudio pokazati i dokazati da je osoba koja se može vjerovati u politici, što je zaista rijetkost. Shvatio je da je HDZ sa koalicijom dosjedan. Mi smo prvog dana govorili, hoćemo koaliciju s Mostom, ne želimo koaliciju s SDP-om. Mi nikad nismo s SDP-om pregovarali, nikada. I gospodin Petrov je shvatio, čini mi se u subotu, najkasnije u nedjelju, da je ono što je radio gospodin Milanović neiskreno. Da je to varanje Mosta, da je to varanje gospodina Petrova i da je to varanje
hrvatskih birača. Skupljamo je potpise iza leđa. Zamislite vi situaciju. Gospodin Milanović je vrijeđao i Most, i gospodina Petrova, i gospodina Podolnjaka, i vrijeđao je gospodina Karamarka, i HDZ kao stranku s najmogućim ružnim riječima, i gospođu predsjednicu. Onda je promijenio jedan put stav i rekao da je spreman ući u tu koaliciju. I sad zamislite, on dolazi u sjedište Mosta u subotu, pokušava stupiti u kontakt cijeli dan sa gospodinom Karamarkom, dobio prije toga u petak na večer jedan upitnik koji smo dobili mi, u kojem stoji među ostalim da se obvezujemo, da prihvaćamo da novi hrvatski premijer, to jest mandatar, bude nestranačka osoba ili osoba iz Mosta. I gospodin Milanović pokušava gospodina Karamarka kontaktirati, dobije ga na telefon pola sata prije famoznog sastanka u sjedištu Mosta u Smičiklasovoj ulici u Zagrebu i nudi suradnju u odbijanju prijedloga Mosta. A gospodin Karamarko mu prenosi stav našeg predsjedništva, bio sam na tom predsjedništvu, mi smo rekli mi želimo suradnju s Mostom, mi nikakav odnos sa Mostom i sa usporedno sa koalicijom SDP-a ne želimo sa SDP-om u koaliciju, niti smatramo realnim da bi mogla takva koalicija funkcionirati, to bi bila koalicija protiv naroda. To je kao socijalistički savez. To je Narodna fronta nakon rata ili Socijalistički savez radnog naroda Jugoslavije ili Hrvatske, jel? Di se zna koje partije provodi glavnu riječ. Ali nismo imali tu jednu partiju, nego, jel? I mi kažemo vrlo jasno, to je gospodin Karamarko, da mi ne želimo to, a gospodin Milanović je prethodno bio ponudio na neki način da i on to odbije. Mi smo samo prenijeli stav da mi to nećemo prihvatiti. Onda na tom sastanku, mrtvo hladno, nakon što je čuo da mi ne prihvaćamo, mislim na HDZ, što vi niste diskrivali, da? To se prenosi vrlo jasno, u glavu pod navodnicima, on mrtvo hladno uzima olovku i potpisuje dokument. I nakon toga što čini? Dajte to da čuju naši gledatelji. I nakon toga se smješka i misli da je u prednosti. I što se nam događa? Događa se to da ipak proradi svijest kod prijatelja kolega u Mostu. On je išao i njega prevariti nakon toga. Išao i njega prevariti. Onda su kolege iz Mosta u nedjelju ipak rekle da su dalje vrata otvorena HDZ-u i našoj koaliciji. I mi smo u ponedjeljak, znači prije dva dana, imali predstavništvo stranke, gdje smo potvrdili svoj stav i rekli smo mi želimo nastaviti dijalogirati, razgovarati s Mostom, samo s Mostom, i mi prihvaćamo da bude mandatar nestranačka osoba ili osoba o kojoj se možemo, politička osoba o kojoj se možemo složiti s Mostom. I gospodin Milanović nastavlja s Mostom pregovarati, ali usporedno s time ide njegove ljude uzimati, krasti, je li točno da je on zapravo nakon jedne Facebook objave jednog uglednog splitskog liječnika, gdje je on objavio da je 9 mostovaca tobož za HDZ, a 6 za SDP, a Milanović je mislio da ima 5, pa su išli tražiti 6. I na taj način se poskliznuo. On je gospodinu Petrovu hinio suradnju, došao je onda tu večer prije dva dana sa puno svojih ministara tehničkih u sjedište Mosta i mislim da su prijatelji iz Mosta shvatili što se događa. Da dolazi ekipa koja želi pod navodnicima okupirati Most i tu buduću pod navodnicima hrvatsku vladu. I mislim da su shvatili, mi smo vrlo jasno poručili. To trebamo reći hrvatskim građanima. To je bilo vrlo važno. Znači, ja mislim da je gospodin Petrov shvatio sljedeće. Da je gospodin Petrov dobio potpise Mosta i koalicije Hrvatska raste pod navodnicima, znači Kukuriku koalicije za mandatara, nitko mu ne bi mogao jamčiti da će zaista postati predsjednik vlade. Jer gospodin Milanović bi u tom trenutku, znači gospodin Petrov postaje mandatar, znači on ima mandat da sastavi vladu, onda bi se Hrvatski sabor konstituirao, bio bi izabran predsjednik Hrvatskog sabora, znači sabor bi bio konstituiran, nitko nije mogao jamčiti gospodinu Petrovu da će on zaista biti predsjednik vlade. Gospodin Milanović je ga bio prevario,
on ne bi bio uspio sastaviti hrvatsku vladu i onda bi po Ustavu bio imenovan novi drugi mandatar, a to je onda mogao biti gospodin Milanović, koji bi u međuvremenu bio oteo gospodinu Petrovu nekoliko njegovih zastupnika, bio bi ih valjda, ne znam, korumpirao, jer jasno da on sjedi u Banskim dvorima, još uvijek tada kao tehnički premijer, raspolaže financijskim sredstvima, represivnim aparatom, kontrolira MUP, kontrolira i taj Pnuskog famozni, surađuje sa DORH-om, posredno preko tog Pnuskoka, tako da bi bio gospodin Petrov prevaren i on bi bio na neki način tragična figura, osoba koja bi bila zaslužna pod navodnicima za ostanak ljudi koji nisu demokratski raspoloženi, koji su komunistički raspoloženi ili u glavi u Hrvatskoj. To bi bila tragedija. Ja mislim da je gospodin Petrov to shvatio. Meni je to vrlo, vrlo drago i mi sad ne želimo više previše vremena trošiti na to što je bilo. Mi želimo sad sa kolegama iz Mosta zaista Hrvatsku promijeniti i mi smo rekli, čak onim ljudima koji su pravi domoljubi, koji vole ljude u Hrvatskoj, koji vole zemlju Hrvatsku, koji možda nisu članovi Mosta, članovi stranaka naše koalicije, mi smo spremni tim ljudima otvoriti vrata u budućoj hrvatskoj vladi, u nekim strukturama koje su vezane za odluke hrvatske vlade, kako bismo imali najbolje ljude, stručne ljude za preporod Hrvatske. Vidjeli smo najavu za božićni broj Hrvatskog tjednika koji je zapravo konstatirao da je gospodin Petrov izbjegao postati novi Budiša. Zapravo to je vrlo zanimljivo. HDZ koja je stranka desnog centra, pa njima i odgovara koalicijski partner na političkom centru, možda malo i lijevo, jer na taj način pokrivate jedan veliki politički prostor. I HDZ nema interesa pojesti Most kao što to ima Zoran Milanović, da je kojim slučajem situacija završila drukčije. Ja sam sjedio dan poslije izbora sa vodstvom stranke i sa predsjednikom stranke, razgovarali smo i rekli smo ovako, ovo je velika šansa, dvostruka šansa za Hrvatsku. Znači, s jedne strane, zaista možemo s Mostom neke stvari promijeniti koje bismo možda teže odradili da smo sami dobili apsolutnu većinu. Na neki način smo, ako hoćete, i prisiljeni sad neke stvari promijeniti zbog nužnosti suradnje s Mostom. Vrlo jasno. I dobili smo danas situaciju, zamislite to, jer smo na neki način prisiljeni pod navodnicima, zato mislim pozitivno, ići na mandatara koji je nestranački, dobili smo osobu koja zna što je poslovni svijet, koji zna što su financije, koji je povezan u svijetu sa institucijama financijskim, koji ima iskustva, koji zna što je korporativni svijet. Znači, velika šansa za nas, s jedne strane, imamo mogućnost u zemlji napraviti one promjene koje bismo možda sami isto proveli, ali malo teže. Možda bismo bili malo suzdržani. Ovako, na neki način, imamo s Mostom šansu napraviti velike zahvate. Što se tiče Hrvatske, što se tiče samog HDZ-a, isto tako imamo šansu u kontaktu, doticaju s Mostom, širiti razmišljanje da je došlo vrijeme za jednu novu platformu. Znači, mi smo imali velike uspjehe, rekao sam to, 90. godina, kada smo se osamostalili, kada smo uveli demokraciju, slobodu, kada smo Hrvatsku oslobodili od agresije svojim snagama, kada smo u prošlom desetljeću uspjeli svojim snagama Hrvatsku uključiti u svjetske tijekove i ispuniti treću točku programa koju je predsjednik Tuđman predstavio u svom prvom govoru, takozvanom prisutnom govoru u Hrvatskom saboru 90. godine 30. svibnja, nakon prvih izbora, je rekao što treći cilj je uključenje Hrvatske u europsku zajednicu. To je odradio HDZ, NATO savez. Sada je opet HDZ stranka koja ima privilegije, koja ima dužnost, koja ima obvezu, zavjet da sa prijateljima, kolegama iz Mosta napravimo transformaciju Hrvatske, da postanemo uspješno, konkurentno društvo, da naši mladi ljudi shvate da imaju veliku šansu da mogu u Hrvatskoj ostvariti svoje želje, svoje ciljeve, svoje ambicije. Ono što je zanimljivo,
pitao sam to i gospodina Karamarka, vezano je uz bivšu ministricu vanjskih poslova Vesnu Pusić. Ona zapravo se nije pristojno pridržala onog neformalnog pravila da se mandatara ne napada barem prvih 100 dana i da se čovjeku da da se razmaše, da pokuša posložiti stvari onako kako je on to zamislio. Ona ga je prvi dan, prve sekunde, na jedan ružan način napala, a već smo rekli, žena ima potporu čak 1% hrvatskih birača. Kako vi komentirate? Pa, vi vidite da je ta nekultura nije samo prisutna kod gospodina Milanovića. Spomenuli ste i gospođu ministricu Pusić. Znači, tu nema nikakvog rešpekta, nikakvog poštovanja političkog suparnika. Bilo bi pošteno danas reći, ja sam danas rekao gospodinu Grbinu jutros na Hrvatskom radiju, rekao sam, čujte, vi sad imate šansu biti prava opozicija. Pripremite se, ako jasno uspije formiranje vlade, što mi očekujemo, jasno, sa partnerima iz Mosta da uspijemo tu vladu sastaviti vrlo brzo, onda SDP ima zadatak promijeniti se, postati zaista hrvatska socijaldemokracija, tu težak put, ali mislim da potencijal postoji, da postoji domoljubne lijeve snage u Hrvatskoj i sad ima šansu zaista postati domoljubna lijeva hrvatska stranka i imaju šansu biti oporba koja će biti kritična, koja će biti žestok. Vi mislite da SDP sa Milanovićem može biti takav? Sa Milanovićem vidjeli smo, nažalost, ne. Mislim da to nije moguće. Ja sam više puta rekao i kod vas u vašoj emisiji da imamo, nažalost, mene to nije ugodno reći, ali imaju ponašanje crvenih kmera. Oni će se morati riješiti takvog razmišljanja, takvog postupanja i imat će obvezu u Saboru biti prava oporba, oporba koja će biti kritična, žestoka i nama na neki način davati šansu da budemo još bolji u radu. Ukaziva da neke stvari možemo biti još bolje. Ali za to treba jedan drugi način postupanja i vjerujte mi, mi ćemo kao hrvatska vlada u onim situacijama koje su vrlo kritične isto tako tražiti suradnju, mišljenje hrvatske oporbe. To se nikad nije dogodilo s ovom vladom, to se dogodilo ovog ljeta kada su Slovenci pokušali prevariti Hrvatsku u onom sporu o arbitraži, znači ona je arbitraža o granici između Hrvatske i Slovenije, ali opet na inicijativu HDZ-a došlo do sastanka između hrvatske vlade i hrvatske oporbe. Mi smo tada predložili sastanak koji se dogodio i predložili smo bili isto tako, znači, konsenzus. Još jutros na Hrvatskom radiju, ja sam to pratio, ispalo je da znate ko će biti mandatar. Vi ste dali naslutiti to danas. Što nam možete reći konkretnije o gospodinu Oreškoviću? Vidjeli smo, čovjek je zapravo obrazovan u jednoj Kanadi, na prestižnim sveučilištima. Ta njegova poslovna karijera upućuje i na jedan možda malo čudan zaključak. Evo, ja sam proučavao, pa vidim, čovjek sigurno ima izdašne ugovore u tim kompanijama. I uistinu netko mora biti motiviran, jedino domoljubljen, da se odrekne dobrih ugovora u tvrtkama u kojima radi, u kojima je radio, u kojima radi, da bi se prihvatio jednog ovakvog teškog posla, kakav je posao mandatara. Zašto bi neko kao vrhunski menadžer išao iz, sa ne znam, nepristojno govoriti o plaćama, ali sigurno je njegova plaća puno viša kao menadžera nego što će biti kao praktički prinudnog upravitelja Hrvatske. Najprije želim ovdje još jedan put reći da mora hrvatska javnost biti svjesna žrtve koju su podnijeli i gospodin Karamarko i gospodin Petrov. Da su imali hrabrosti, odvažnosti prihvatiti da netko drugi umjesto njih bude predsjednik hrvatske vlade. To posebno važi za gospodina Karamarka koji je kao pobjednik, kao predstavnik i predsjednik pobjedničke stranke HDZ-a, koji ima najveći klub zastupnika u Hrvatskom saboru, da je prihvatio da netko drugi umjesto njega bude predsjednik vlade. Na neki način, ako hoćete to vidjeti za gospodina Petrova. To je velika stvar. To ćete rijetko gdje vidjeti u svijetu i da su isto tako dali šansu nekom drugom, zajedno s njima, ali ipak nekom drugom da bude predsjednik vlade, da
mijenjaju stvari u zemlji. Naš prijatelj gospodin Zurinda, mi smo ga pomagali, nam je ovih nekoliko mjeseci intenzivno i u izbornoj kampanji bio isto na onom velikom saboru u Areni, na skupu motivacijskom. Ja popričao, meni gospodin Karamarko kaže, nitko ne može platiti šansu da mijenjate zemlju, da reformirate zemlju. Tako da ja razumijem gospodina Reškovića, on je sigurno danas sretan čovjek jer je dobio danas šansu, mandat predsjednice Republike, uživa povjerenje većine svih zastupnika Hrvatskog sabora, ima šansu zajedno s nama, sa HDZ-om, našom koalicijom i Mostom, Hrvatsku promijeniti. To nitko ne može platiti. Nitko vam ne može platiti da služite svome narodu i svojoj zemlji. Gospodin Wolf, bivši njemački predsjednik, je napisao u svojoj biografiji, ako želite biti političar koji je uspješan i ko normalno funkcionira, vi morate voljeti svoju zemlju i narod i ljude koji žive u toj zemlji. I gospodin Orešković, koji je u Hrvatskoj rođen, ali koji je socijaliziran, ako hoćete, uglavnom u Kanadi, ali hrvatski socijaliziran, ima ogromnu šansu. Dobio je poklon, dobio je mogućnost da napravi ono što je sada nužno Hrvatskoj, a to je da stvorimo novu platformu koja će omogućiti da se u Hrvatskoj može solidno živjeti, korektno živjeti i u Hrvatskoj živjeti. Jasno, uvijek će netko ići negdje drugdje. Netko će otići u Njemačku, netko će otići u Englesku, netko će otići u Kanadu, u SAD. To su normalne stvari. Ali volio bih da gospodin Orešković uspije i da bude signal mnogima koji žive drugdje, a Hrvati su, da dođu u Hrvatsku i da u Hrvatskoj pokažu da se može biti uspješan. Dobro, vidjet ćemo, pratit ćemo. Velika šansa, velika šansa. Velika šansa. A evo, niko ne zna što će biti sa Zoranom Milanovićem. U teškom je šoku sad pred Božić. Ne ulazim sad u to ko slavi Božić, ko ne slavi Božić. To je svačija privatna stvar, to nećemo komentirati. Ali vlada je pala. A ja se, dragim gledateljima, uoči evo zadnjeg priloga ove godine općenito, ispričavam zato što nismo imali titlove, nemamo prijevod, ali ćemo vidjeti nešto što se zove Pada vlada. Ajde ono moju pesmu. Pada vlada. Nemojte, molim vas. Pada vlada. Zapada vlada, pada glava. Gospodo, sada da čujete jednu pravu pesmu. Ja te pratim, u ruci mi strela, čas te vidim, čas nestaneš, senka ti je bela. Jedne noći, tamne noći, bez mjeseca, ja ću tebe svesti gradi. Ubit ću te kao zeca, pada zvezda, padalica, pada soko siva ptica, pada osmeh samog lica i sneg pada pre Božića, pada čovek posle pića, pada duša od umora. I noć pa nekad je zora, pada, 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 šta to pada? Pada vlada! Već su mnoge pale vlasti, pa ćeš i ti dragi pasti, pada, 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 šta to pada? Češ i ti dragi pasti, pada, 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 šta to pada, pada, vlada, pada, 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 šta to pada, pada, vlada, već su noge pale
si pasti pada, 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 pada. Šta to pada, pada vlada. Eto, neću ništa drugo komentirati nego kao što piše u Savskoj 66, koja više nije Savska 66 nego je sad Trg Nevenke Topalušić, tamo prosvjeduju naši branitelji već 430 dana. Oni su davno ispisali oba će pasti, oba su pala. Možda malo ovako zvuči, ali nije loše za Hrvatsku. Što mislite, gospodine Kovač? Pa ovo je sada šansa da dovršimo posao koji smo započeli sa izborom, transformacija Hrvatske na neki način počela izborom predsjednice Republike 11. siječnja ove godine i bili smo u noći izbornoj kod naših branitelja u Savskoj 66, je li? I ja sam jako sretan da su i oni dobili božićni poklon mandatara, uvjeren sam da su i oni sretni i ja bih volio da mi posvetimo svoju pobjedu našim braniteljima u Savskoj. Jako lijepo, evo za kraj. Vaša stranka HDZ zajedno sa gospodinom Milanom Bandićem i njegovim zastupnicima u Skupštini i članovima Domoljubne koalicije, ne i ljudima iz SDP-a, nažalost, izglasala je da ta Savska 66 više neće se tako zvat, nego je to sad Trg Nevenke Topalušić po braniteljici, heroini koja je svoj život, nažalost, dala u tim prosvjedima. Kako komentirate evo tu političku korektnost gospodina Bandića, ne samo prema braniteljima u Skupštini, nego i kada je u pitanju ovih 78 potpisa? To da je gospodin Milan Bandić, kao načelnik, imao toliko rezona, da je pokazao korektnost i da je dopustio preimenovanje, to jest imenovanje, da je dao ime tom dijelu Savske, ili da to postane Trg Nevenke Topalušić, pokazuje da se nešto događa i sa gospodinom Milanom Bandićem i nama je drago da na neki način sebi i imenovanjem tog trga da je sebi olakšao podržavanje naše koalicije i mi smo zaključili da je to vrlo korektan čin, da je on nama dao svoje dva potpisa i da će sebi na neki način ugraditi u našu koaliciju, u našu suradnju koju ćemo predvoditi Domoljubna koalicija i Most. I eto još, moram spomenuti Pupovca kratko. Danas su ga puni mediji, on je pozvan da komentira gospodina Tihomira Oreškovića, prilično je suzdržan. Zanimljivi su ti postupci medija koji onda zovu nekakve analitičare iz, od ne znam, odakle pa... Pa gospodin Pupovac je danas shvatio da je pogriješio zato što je odmah išao podržavati koaliciju gospodina Milanovića, shvatio je to greška i skandalozno je da se na taj način izjašnjava o mandataru indirektno, o našoj suradnji s Mostom. Samo zato što on nije taj i što nismo političke orijentacije koje je on. To se tako ne radi. Mislim da bi bilo korektno da naši manjinci uvijek budu uz vlast, uz vladu, a da ne budu presudni faktor u sastavljanju hrvatske vlade. To bi bilo puno bolje i za njih. Jel? On to nas nije pokazao, to nije dobro. Ali imamo, recimo, ljudi poput gospodina Raškovića koji je pokazao hrabrost i koji je za vrijeme rata u Hrvatskoj, vrijeme okupacije, vrijeme agresije, bio korektan, koji je bio lojalan. I zamislite, ova ekipa u Hrvatskoj na vlasti, još uvijek na vlasti, još nekoliko dana, moramo to raditi kvalitetno. Znači, je li, ovaj je bio lijepi spot, ali mi moramo i izabrati Hrvatsku vladu u Hrvatskom saboru, to treba dobro pripremiti, da je ta ekipa na vlasti zloupotrijebila institucije ove države i objavila ratni put gospodina Raškovića. Ja sam to neki dan nekom pričao jednom našem prijatelju iz inozemstva, on to nije mogao vjerovati.
Jel? Znači, na sve su bili spremni. Bili su spremni i na to da se ne otkrije kukasti križ. Da se ne otkrije tko iza toga stoji. Iza kukastog križa na poljskom stadionu. Još uvijek ne znam tko iza toga stoji. A to će se sve znači, otkriti ako se promijeni vlast. Oni su znači, bili spremni riskirati sudjelovanje hrvatske reprezentacije na prvenstvu Francuskoj sljedeće godine. Samo tako da bi ostali na vlasti. To je skandalozno. A danas umjesto da čestitaju i da kažu ok, to nije naša politička opcija, ali mi čestitamo mandataru i mi hoćemo da ta nova hrvatska vlada bude uspješna, da uspije i bit ćemo opozicija. Ne, odmah se to ide destruirati zato što to nije vlada njihove političke orijentacije. To je skandalozno i to govori o nužnosti da zaista Hrvatsku demokratiziramo u potpunosti i uvjeren sam da će nova hrvatska vlada u tome uspjeti. Gospodine Kovač, hvala vam lijepa. I isto tako, još jedna stvar, to je vrlo važno. Očekujem da dobijemo u Zagrebu pravi spomenik braniteljima iz Domovinskog rata. U Zagrebu, u glavnom gradu Republike Hrvatske, nema pravog spomenika dostojnog branitelja. To treba napraviti krajnje vrijeme, 20 godina nakon Oluje. Mi to ne, imali smo vojnu paradu, mimohod, koji je bio lijep, ali jasno predizborne svrhe, osramoćen time što nisu došli strane postrojbe, ali ćemo sljedeće godine imati 25 godina od formiranja hrvatske vojske, ako hoćete, Zbora narodne garde, to treba dostojanstveno proslaviti, obilježiti 25 godina sa stranim partnerima iz NATO saveza, ali ja očekujem da nova hrvatska vlada da poticaj da u suradnji sa gradom Zagrebom dobijemo pravi spomenik kao što postoji u Washingtonu i to će biti jedan od prvih poteza. To treba, ne znam, hoće to biti jedan od prvih poteza, ali to mora biti napravljeno. Dobro, hvala lijepa gospodine Kovač. Hvala vama. Gospodin Kovač je tako najavio i da će predsjednica vratiti pokroviteljstvo nad Blajburgom. I dogodilo se. I to se dogodilo, pa će se dogoditi vjerojatno i ovo sa spomenikom. Mora se dogoditi. Čini mi se da hoće. Hvala vam lijepa i sretan vam Božić. Hvala i vama i vašim gledateljima. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, na kraju, svim Hrvaticama i Hrvatima u domovini, Herceg Bosni i dijaspori, svim katolicima, svim našim vojnicima u misijama diljem svijeta, a naročito našim dragim hrvatskim braniteljima, veteranima Domovinskog rata, posebno onima na Trgu Nevenke Topalušić, od srca želim sretan i blagoslovljen Božić. Ovo je bila zadnja bujica ovoga tjedna. Ovo je bila i zadnja bujica ove godine. Vidimo se nakon blagdana. Sad možemo ići možda tjedan, dva i na odmor. Slijedi u terminu bujice u sljedeća dva tjedna zapravo jedan serijal sjajnih dokumentaraca proslavljenog hrvatskog redatelja gospodina Jakova Sedlara. To starta već u petak. Još jedan put, sretan Božić, doviđenja.